Ovih dana medijske stupce pune vijesti iz graničnih prijelaza o vozačima koji su za 15 kg kupusa platili kaznu od 1329 maraka. Tri bundeve koštale su 912, a zbog 10 pašteta putnica je platila kaznu od 780 maraka. Najveća pak kazna od 5731 marku ili 22 tisuće kuna plaćena je na graničnom prijelazu Maljevac zbog 6 kg svježeg i 5 kg suhog mesa. Iako se građani stalno upozoravaju kako je zabranjeno prenošenje svježeg mesa, suhomesnatih proizvoda, mliječnih proizvoda te svježeg voća i povrća preko granica Europske unije, neki se jednostavno na ta upozorenja oglušuju. Svi oni koji su u posljednjih mjeseci vozili prema zapadu, svjedoci su sve češćih i rigoroznijih kontrola i provjera na granicama. Iz Carine Republike Hrvatske potvrdili su nam kako je iz Bosne i Hercegovine dopušteno unijeti 2 kg mlijeka u prahu za bebe, hranu za bebe i hranu za posebne potrebe po osobi, proizvode životinjskog podrijetla kao što su med, jaja, proizvodi od jaja, meso puževa, žablji kraci, također 2 kg po osobi, do 20 kg ribljih proizvoda i 125 g kavijara. Mogu se unositi kruh, kolači, keks, čokolada i konditorski proizvodi, uključujući slatkiše, pod uvjetom da ništa od toga nije punjeno proizvodima od mesa. Unošenje lijekova za osobne potrebe putnika moguće je u količinama potrebnim najviše za liječenje do mjesec dana, i to uz posjedovanje odgovarajuće medicinske dokumentacije. Dopušteno je unošenje kućnih ljubimaca u Republiku Hrvatsku samo preko zato određenih graničnih prijelaza uz posjedovanje potrebne dokumentacije. Unos i iznos oružja i streljiva preko državne granice dopustit će samo ako je putnik prethodno prijavio unos graničnoj policiji i za njega dobio odgovarajuće odobrenje. Kad je riječ o novcu, gotovinu u iznosu od 10.000 eura i više mora se prijaviti carinskom službeniku. Uvoz bilja, biljnih proizvoda i drugih predmeta iz trećih zemalja podliježe zabranama i ograničenjima uvoza. Kad je u pitanju uvoz u Bosnu i Hercegovinu, putnici mogu unijeti robu za koju je vidljivo da je za vlastitu upotrebu u vrijednosti do 600 konvertibilnih maraka. Također je važno naglasiti da kad su u pitanju uvoz cigareta, moguće je uvesti jednu šteku cigareta, ne više od toga, jednu litru žestokog alkoholnog pića, do 4 litre vina i do 16 litara piva. Sve više od ovoga, dakle, ne može se uvesti u Bosnu i Hercegovinu, odnosno zabranjeno je za uvoz od strane fizičkih lica. Kovačević savjetuje kako se građani prije putovanja trebaju upoznati s propisima susjednih država. Ono što je od početka ove godine na snazi, a to je da građani Bosne i Hercegovine mogu unijeti samo 2 kutije cigareta u susjednu Republiku Hrvatsku, a ne kao što je to bilo ranije i kao što je slučaj u Bosni i Hercegovini, da se može uvesti jedna šteka cigareta. Za svaki učinjeni carinski prekršaj u BiH pokreće se prekršajni postupak koji rješavaju nadležni osnovni sudovi. U Republici Hrvatskoj za prekršaj neprijavljivanja robe propisana je novčana kazna za fizičku osobu od 2000 do 50.000 kuna. Za unošenje ili pokušaj unošenja robe u carinsko područje Unije na skriven način ili iznošenje ili pokušaj iznošenja propisana je novčana kazna za fizičku osobu od 3 do 100.000 kuna.